U ljeto 1593. godine gradić Sisak nije izgledao kao mjesto gdje će se svjetska povijest promijeniti. Nalazio se na ušću rijeka Kupe i Save u današnjoj središnjoj Hrvatskoj. Skroman riječni grad, strateški pozicioniran, ali jedva poznat. Ipak, 22. lipnja 1593. godine dogodilo se nešto što je zaprepastilo ljude širom Europe. Mala, ali čvrsto organizirana kršćanska koalicija od samo nekoliko tisuća ljudi porazila je osmansku vojsku, koja je imala sve razloge očekivati još jednu rutinsku pobjedu Osmanskog carstva, koje se gotovo cijelo stoljeće širilo prema zapadu kroz Balkan. Ovo nije bio samo gubitak na bojnom polju. Bio je to šok za sustav. I što je još važnije, nije se dogodio slučajno. Bitka kod Siska pokazala je da nova vrsta obrane konačno funkcionira. Postala je iskra koja je zapalila dugi rat, iscrpljujući 13-godišnji sukob od 1493. do 1606. godine, koji je prisilio i Habsburgovce i Osmanlije da preispitaju svoju moć, svoje financije i po prvi put nakon dugo vremena svoje granice. Dobrodošli natrag na Great History. Ako uživate u preispitivanju starih ideja, ispravljanju zapisa i kopanju po dokazima umjesto mitova, svakako se pretplatite. No kako biste razumjeli zašto je Sisak toliko značio, morate se vratiti gotovo 100 godina unazad u razdoblje koje su sami Hrvati opisivali s brutalnom iskrenošću. Nakon 1393. godine, Kraljevina Hrvatska često je bila nazivana na latinskom jeziku relikviae relikviarum, ostaci ostataka. Katastrofa u bitci na Krbavskom polju 1493. godine zbrisala je ogroman dio hrvatskog plemstva u jednom popodnevu. Vodstvo je kolabiralo, vojna koordinacija je nestala, a u taj vakuum je ušao osmanski granični sustav. Tijekom 16. stoljeća osmanska strategija duž zapadne granice nije se uvijek sastojala od velikih postavljenih bitaka. Umjesto toga oslanjala se na istrebljenje. Laka konjica poput Akindžija i Sipahija pokretala je stalne duboke upade. Ne da bi odmah zauzeli teritorij, već da bi ga ispraznili. Sela su bila spaljena, usjevi uništeni, ljudi su bježali. Vremenom su cijele puferzne zone bile namjerno depopulizirane. Ovaj pristup bio je povezan s konceptom gazavata ili svetog rata, ali u praksi bio je brutalno praktičan. Bez ljudi nije bilo poreza, zaliha, niti podrške neprijateljskim tvrđavama. Bio je to spori pritisak primjenjivan godinu za godinom. Zatim je došla 1526. godina. Osmanska pobjeda kod Mohača uništila je Kraljevinu Ugarsku, a Hrvatska je čvrsto uvučena u orbitu Habsburške monarhije. Iz bečke perspektive, Hrvatska je postala nešto vrlo specifično. Antemurale Christianitatis, bedem kršćanstva, granica koja je apsorbirala udarce kako srce ne bi moralo. Ono što je uslijedilo bilo je ono što su suvremenici nazivali mali rat. Upadi, protuupadi, zasjede, opsade tvrđava i financijsko iscrpljivanje. I desetljećima su Osmanlije bili bolji u tome, sve dok Habsburgovci nisu promijenili pravila. Do 1570-ih Beč i Graz konačno su prihvatili neugodnu istinu. Stari feudalni obrambeni sustav je propao. Privremene vođe, plemičke obveze i ad hoc financiranje jednostavno nisu mogli izdržati trajni granični rat. Prekretnica je došla 1578. godine na saboru u Bruku an der Mur. Ovo je bila administrativna revolucija. Po prvi put, obrana granice je bila formalizirana, financirana i centralizirana. Različite Habsburške zemlje dobile su jasne odgovornosti. Štajerska je preuzela nadzor nad slavonskom granicom, fokusirajući se na zaštitu dolina, rijeka Drave i Mure. Kranjska je financirala obranu duž rijeke Kupe, izravno utječući na mjesta poput Siska. Koruška je pružala opću podršku i rezervna sredstva. Donja i Gornja Austrija plaćale su za izgradnju tvrđava i, što je ključno, redovite plaće za profesionalne posade.
Kontrola se prebacila s hrvatskog bana i lokalnih skupština na ratni savjet u Gracu. To je značilo brže odluke, standardiziranu logistiku i, što je najvažnije, stalne trupe. Iz ovog sustava se pojavio novi društveni i vojni sloj, grenzeri ili granični vojnici. Mnogi od njih bili su izbjeglice, Srbi, Hrvati, Vlasi, ljudi koji su već izgubili domove zbog osmanskih upada. Habsburgovci su im ponudili zemlju u zamjenu za vojnu službu. Pa kada je došlo do borbe, ti ljudi nisu branili apstraktne carske granice. Branili su tlo pod vlastitim nogama. Tu vrstu motivacije je teško izmjeriti na papiru, ali na bojnom polju ona se pokazuje. I nigdje to nije bilo očitije nego kod Siska. Ako Sisak padne, posljedice su bile zastrašujuće jasne. Put do Zagreba bi bio otvoren. Izvan toga prilazi unutarnjoj Austriji i na kraju samoj Beču bi izgubili ključni štit. Sisak nije bio samo tvrđava. Bio je brava na riječnom sustavu, izgrađen između 1544. i 1550. godine pod vodstvom talijanskog arhitekta Petra de Meglianisa. Sisak je predstavljao vrhunac renesansnog vojnog inženjerstva. Ovo nije bio srednjovjekovni dvorac s visokim krhkim kamenim zidovima. Slijedio je principe trace Italienne, novi stil dizajniran posebno za preživljavanje topništva. Najupečatljivija značajka bio je njegov trokutasti raspored. To nije bila estetska pojedinost. To je bila matematika. Trokut na riječnom ušću omogućio je braniocima da pokriju svaki pristup s preklapajućim poljima vatre. Svaki toranj mogao je podržati ostale. Zatim su tu bili zidovi. Umjesto kamena, Sisak je bio izgrađen velikim dijelom od cigle zbijene u zidove debele do 4 metra. Taj izbor je bio važan. Kamen se raspada pod topovskom vatrom, raspršujući smrtonosne fragmente prema unutra. Cigla apsorbira udar. Topovske kugle udaraju, tonu i gube energiju. Manje krhotina. Manje branitelja ubijenih vlastitim zidovima. Rijeke Kupa i Sava štitile su zapadnu i južnu stranu. Naravno, preostali prilazi bili su čuvani dubokim poplavljivim opkopima. Za vojske koje su se uvelike oslanjale na konjicu, posebno brze sipahijske konjanike, ovaj teren je bio noćna mora. Ipak, 1593. godine tvrđavu je branilo samo 300 do 800 ljudi. Sam taj broj bi trebao podići obrve. Još upečatljivije, zapovjedništvo nad posadom nije palo na profesionalne generale, već na dvojicu svećenika iz Zagrebačke biskupije, Blaža Đuraka i Matiju Fintića. To je odražavalo stvarnost za branitelje. Bila je to borba za vjeru, kulturu i opstanak. A s druge strane Rijeka, njihov protivnik bio je čovjek koji je vjerovao da ništa od toga neće biti važno. Na osmanskoj strani stajao je Teli Hasan Paša, rođen oko 1530. godine pod imenom Nikola Predojević u pravoslavnoj kršćanskoj obitelji u Bosni. Kao i mnogi proizvodi sustava Devširme, uzet je mlad, obraćen na islam, obrazovan u Carigradu i brzo napredovao zbog talenta i ambicije. Do 1591. godine Hasan Paša je postao bosanski Beglerbeg, najviša provincijska vlast u regiji. Bio je agresivan, energičan i sve bezobzirniji. Hasan Paša često je pokretao kampanje ne čekajući odobrenje sultana Murata III, kladeći se da će uspjeh opravdati neposlušnost. Sagradio je veliki most u Gradišci kako bi ubrzao kretanje trupa u Slavoniju. 1592. godine zauzeo je tvrđavu Bihać, veliku pobjedu koja je rezultirala zarobljavanjem desetaka tisuća ljudi kao robova. Ti uspjesi hranjeni su opasnim uvjerenjem. Hasan Paša se uvjerio da njegova sipahijska konjanica, elitna, oklopljena, brza, može nadvladati svaki otpor koji kršćanska granica može pružiti. Po njegovom mišljenju, tvrđave poput Siska bile su branjena od uplašenih seljaka, slabo obučenih i spremnih za kolaps pri prvom ozbiljnom udaru. Pa je, u proljeće 1593. godine, sakupio vojsku od otprilike 12.000 do 16.000 ljudi, privlačeći elitne jedinice iz Sandžaka, Kliške
Lički, Zvorničkog i Hercegovačkog. To je bila ozbiljna terenska snaga izgrađena za zastrašivanje i odlučujuću pobjedu. Do 15. lipnja Sisak je bio pod opsadom. Osmanski povjesničar Mustafa Naima čuva trenutak koji će kasnije generacije pretvoriti u legendu. Ali kontekst je taj koji je važan. Na jutro 22. lipnja izviđači su izvijestili da se približava kršćanska potpora. Gazi Hodža Mehmed Beg, obavještajni časnik, upozorio je Hasan Pašu da neprijatelj ima superiornu vatrenu moć arkebuzira i čvršću disciplinu. Hasan Paša se čak nije ni podigao s šahovske ploče. Prema Naimi odgovorio je oštro: prokleti kukavice, bojite li se brojeva, izađite mi s očiju. To jedno odbacivanje bilo je važnije nego što se čini. Nije bilo pokušaja osiguranja puteva povlačenja, nisu pripremljene povlačne pozicije. Pretpostavka je bila jednostavna. Osmanlije će napasti, kršćani će se slomiti, a dan će završiti još jednom pobjedom. Kršćanska oslobodilačka vojska brojala je oko 5.000 do 6.000 ljudi, manje od polovine Hasan Pašine snage. Ali bili su koordinirani, iskusni i vođeni zapovjednicima koji su točno razumjeli koliko je krhka osmanska pozicija. Na njihovom čelu bili su Ban Toma Erdödy, Andrija Auersperg, poznat kao Ahil Kranjske, i Ruprecht von Eggenberg. Kako se pojačanje približavalo osmanskom logoru, Hasan Paša je naredio svojim trupama da prijeđu most preko rijeke Kupe kako bi se izravno sukobili. Kupa je bila nabujala, brza i sada pozicionirana direktno iza osmanske linije. Konjica cvjeta u prostoru. Rijeke ga brišu. S tvrđavom ispred i rijekom iza njih mobilnost je nestala čim je borba počela i ta greška se nije mogla poništiti. Janjičari su u početku djelovali kako se očekivalo. Odbili su prve napade, održavajući formaciju i kupujući vrijeme, ali onda se ravnoteža promijenila. Iz Kranjske su došli arkebuziri pod Auerspergom, napredujući u discipliniranim linijama. Njihovo vatreno oružje nije bilo samo glasno. Bilo je koordinirano. Salva za salvom sječla je sipahijske formacije, poremećavajući jurišnje prije nego što su mogli izgraditi momentum. Konjica koja nije mogla manevrirati postala je meta. I tada se bojno polje raspuklo. Dok se glavna borba bjesnila, odvojena snaga se tiho kretala. Uskočki borci, granični gerilci zajedno s trupama iz tvrđave pokrenuli su iznenadni prodor. Njihov cilj nije bila slava. Bila je to logistika. Zauzeli su jedini most preko Kupe. Jednim potezom Hasan Pašina vojska je iz nadmoćnosti nad neprijateljem prešla u zarobljenje. I vojnici su to gotovo odmah shvatili. Panika se širila brže nego što su se mogle dati naredbe. Osmanski vojnici našli su se stisnuti između zidova tvrđave i rijeke pod vatrom bez jasnog izlaza. Tisuće su se okrenule prema Kupi, nadajući se da će preplivati, projahati ili se probiti. Uski drveni most preko rijeke Kupe, nikada dizajniran da nosi tisuće ljudi, oklopljene konje i topništvo istovremeno, jednostavno je popustio. Vojnici su trčali, konji su klizali, ljudi su gurali straga bez pojma što leži ispred. Zatim se struktura srušila. Ono što je uslijedilo bila je katastrofa. Suvremeni izvještaji procjenjuju da je oko 8.000 osmanskih vojnika ubijeno ili utopljeno u kaosu. Neki su bili posječeni na riječnoj obali. Drugi su povučeni pod težinom oklopa dok je struja jačala. U oštroj suprotnosti, gubici na kršćanskoj strani bili su zapanjujuće niski. Manje od 50 ljudi prema nekoliko izvora. Sam taj broj objašnjava zašto je Sisak tako glasno odjeknuo diljem Europe, ali ne objašnjava kako se to dogodilo. Da biste to razumjeli, morate pogledati skupinu koja rijetko dobiva centralno mjesto. Jedan od najzanemarenijih, ali apsolutno presudnih čimbenika kod Siska bila je uloga uskoka. Ovo nisu bili profesionalni vojnici obučeni u carskim vojskama.
Bili su to pravoslavne i katoličke izbjeglice iz Bosne pod osmanskom okupacijom. Ljudi čija su sela bila spaljena i obitelji raseljene. U zamjenu za zemlju u neravnom žumberačkom kraju prihvatili su trajnu vojnu službu i to je oblikovalo način na koji su se borili. Uskoci se nisu postrojili u uredne formacije. Specijalizirali su se za zasjede, sabotažu i iznenadne borbe iz neposredne blizine. Kod Siska, otprilike 500 uskočkih ratnika predvođenih Petrom Erdodijem, dobilo je najopasnije zadatak cijele bitke. Krenuli su prema mostu. Njihov cilj bio je presječati arteriju. To je most učinilo najsmrtonosnijim mjestom na bojnom polju. Zapisi sugeriraju da je oko 40 uskoka ubijeno tamo. Upečatljiv broj s obzirom na ukupno niske kršćanske gubitke. Samo to vam govori koliko je intenzivna bila borba na toj jednoj točki. Ovo je bio rani proksi rat, stoljećima prije nego što je termin postojao. Habsburgovci su iskoristili bijes, iskustvo i instinkt preživljavanja raseljenih ljudi i pretvorili ih u jeftinu, ali brutalno učinkovitu obrambenu snagu. I kod Siska ta strategija se potpuno isplatila. Sisak također vrijedi jer pokazuje jasan pomak u načinu vođenja ratova. Stoljećima osmanska dominacija na Balkanu počivala je na brzoj, fleksibilnoj konjici, posebno sipahijama. Taj model je briljantno funkcionirao na otvorenom terenu, ali do 1593. godine nešto se promijenilo. Kod Siska rat je izgledao drugačije. Sipahijska konjanica se još uvijek oslanjala na kompozitne lukove i kilić sablje izgrađene za brzinu i šok, ali blatni teren i riječne obale neutralizirali su njihovu mobilnost gotovo odmah. Janjičari, naoružani fitiljarama i jatagan noževima, borili su se uporno, ali jednom izolirani blizu rijeke, čak je i elitna pješadija postala ranjiva. Na habsburškoj strani arkebuziri koji su koristili kolčaste puške isporučili su kontrolirane, ponovljene salve. Ovo nisu bili sretni hitci. Bili su obučeni, tempirani rafali namijenjeni za razbijanje konjičke mašine prije nego što se može formirati. Iza njih stajali su pikineri noseći koplja duga 5 metara, formirajući guste formacije jež u koje konji jednostavno ne bi jurišali. A onda su tu bili uskočki i haramijski borci koji su rukovali sjekirama, kratkim vatrenim oružjem i bilo kojim oružjem pogodnim za blisku borbu, napadajući tamo gdje je poredak nestao. Zajedno, ova mješavina predstavljala je revoluciju koplja i hica, sporu smrt ratovanja usmjerenog na konjicu. Razmjeri katastrofe bili su nemoguće zanemariti. Osmanlije nisu samo izgubili bitku. Izgubili su 3 paše, ljude iz najviših zapovjedničkih redova, zajedno s tisućama iskusnih vojnika. Za carstvo, izgrađeno na imidžu zamaha i neizbježnosti, ovo je bilo ponižavajuće. Na dvoru sultana Murata III. Raspoloženje se promijenilo od pouzdanja u bijes. Veliki vezir Koca Sinan Paša brzo je istupao. Javno je Sisak predstavio kao uvredu koja zahtijeva osvetu. Privatno je vidio priliku. Veliki rad značio je velike vojske, veće proračune i veći utjecaj za čovjeka koji ih vodi. Pod njegovim pritiskom, osmansko vodstvo donijelo je odlučujući izbor. 29. srpnja 1593. godine Osmansko carstvo službeno je objavilo rat caru Rudolfu Drubedo. Taj datum je važan jer s njim službeno završava stoljeće nasilja na niskom nivou na granici. Ono što je uslijedilo bilo je nešto mnogo veće i daleko skuplje. Ono što su povjesničari kasnije nazvali dugim ratom potpuno je transformiralo sukob. Umjesto sezonskih upada i konjičkih prodora, obje strane su se obvezale na opsežnu tvrđavsku ratovanje. Vojske su sada brojale desetke tisuća, ponekad preko 50.000 ljudi na jednoj fronti. Kampanje su trajale godinama, a ne mjesecima. Linije opskrbe protezale su se preko pola središnje Europe. Ironično, Osmanlije su kasnije postigli velike pobjede. Najznačajnije kod Mezokereštesa 1596. godine,
gdje su Habsburške snage bile loše pobijeđene. To je trebalo ponovno otvoriti put na sjever. Ali nešto se promijenilo. Unatoč taktičkim uspjesima, Osmanlije su više puta nisu uspjeli probiti sustav vojne krajine, slojevitu mrežu utvrda, rijeka i garnizonskih gradova, koju je Sisak upravo potvrdio. Svaki napredak je usporen. Svaka opsada je iscrpila ljudstvo. Svaka zima prisilila je povlačenja. Sustav ih je pobjeđivao polako, iscrpljivanjem. I to više od bilo koje pojedinačne bitke promijenilo je ravnotežu snaga. Nakon 13 godina iscrpljujućeg ratovanja, nijedna strana nije mogla tvrditi potpunu pobjedu. Osmanlije su još uvijek bili moćni. Habsburgovci su još uvijek stajali. Ali ideja beskrajne ekspanzije je nestala. Ta stvarnost formalizirana je 1606. godine Žitvatskim mirom. Na površini izgledao je kao standardni ugovor, ali zakopano unutra bilo je nešto bez presedana. Po prvi put osmanski sultan službeno je priznao habsburškog vladara kao jednakog cara, Cezara, ne samo kralja Beča koji duguje danak. Ovo nije bila samo diplomatska uljudnost. U jeziku ranomoder politike to je bilo priznanje. Priznanje da je era neograničene osmanske ekspanzije u Europu završila. Od te točke nadalje, odnosi više nisu bili samo o osvajanjima, već o ravnoteži. Dvije velike sile zaključane u dugom, pažljivom zastoju. Kada povjesničari govore o Sisku, ne govore samo o rezultatu bojnog polja. Govore o kulturnim otiscima prstiju koji su nekako preživjeli stoljećima i još uvijek su vidljivi danas ako znate gdje tražiti. Dopustite mi da vam dam nekoliko konkretnih primjera, jer ovdje priča postaje tiho fascinantna. Svakog dana u točno 14 sati malo zvono zazvoni u Zagrebačkoj katedrali. To zvono označava točan sat kada je kršćanska oslobodilačka vojska pokrenula svoj odlučujući napad na Sisku 1593. godine. Više od 400 godina generacije ljudi su čule to zvono, većinom ne shvaćajući da slušaju bojni sat zamrznut u vremenu. Malo je bitaka u Europi ostavilo za sobom tako uporan ritual. I samo to vam govori koliko je duboko Sisak zarezao u regionalnu memoriju. Zatim je tu sudbina Hasan Paše, osmanskog zapovjednika ubijenog tijekom bitke. Nakon Siska, njegov bogato ukrašeni ogrtač, dizajniran za emitiranje moći, statusa i autoriteta, odnesen je na sjever od strane trupa iz Kranjske kao ratni trofej. Na kraju je završio u Ljubljani, gdje je transformiran u ceremonijalno ruho za biskupa. Simbolizam je teško promašiti. Ono što je jednom bilo vizualna izjava osvajanja doslovno je prešiveno u objekt kršćanskog rituala. Ta vrsta transformacije ne događa se nakon rutinskog okršaja. Događa se nakon događaja za koji ljudi osjećaju da je promijenio smjer povijesti. U Zagrebu postoji dugotrajna narodna priča koja povezuje Sisak s topovskim hicem u podne Stornja Lotrščak. Prema priči, topovska kugla je jednom odletjela sve do Siska i sletjela na Hasan Pašin ručak, odbacujući pilećiju batutu s njegovog tanjura i šaljući ga u paniku. Moderni povjesničari su jasni. Ovo se nikad nije dogodilo. Sama udaljenost to čini nemogućim. Ali činjenica da su ljudi željeli vjerovati u to govori nam nešto važno. Sisak je lumi toliko velika u hrvatskoj mašti da je počeo savijati vrijeme, udaljenost i fiziku u narodnoj memoriji. Tako izgleda pravi utjecaj. Bitka kod Siska 1493. godine važna je zbog onoga što je dokazala. Po prvi put na jasan, neporeciv način, osmanska terenska vojska bila je odlučujuće pobijeđena na kopnu od strane kršćanske sile koja se nije oslanjala na brojnost, već na organizaciju, logistiku i utvrde. To je bila sistemska pobjeda. Porezi prikupljeni u unutarnjoj Austriji plaćali su vojnike stacionirane stotinama milja dalje u Hrvatskoj. Opeke i zemljane tvrđave sidrite su riječne prijelaze. Barutno oružje korišteno je obrambeno, metodično i strpljivo.
Sisak je pokazao da birokratska država, čak i ona rastegnuta do granice, može apsorbirati pritisak tradicionalnog carskog ratnog stroja i izdržati. I posljedice su daleko nadišle bojno polje. Za Hrvatsku i Sloveniju Sisak je postao temeljni trenutak. Identitet nije bio oblikovan apstraktnim idejama, već preživljavanjem, stajanjem na putu carstva i nebitnjem izbrisanim. Pobjeda je pomogla održati središnju Europu da ne bude potpuno apsorbirana u osmanski administrativni i kulturni sustav, što je značilo da su ove regije ostale povezane s renesansom i kasnije s prosvjetiteljstvom. Ako cijenite ovu vrstu pripovjedanja temeljenog na dokazima, razmislite o pretplati. To stvarno pomaže kanalu da dosegne druge koji brinu o povijesti izvan površinske razine. I javite mi što mislite u komentarima. Je li Sisak bio prekretnica ili samo rani znak upozorenja promjena koje su već bile u tijeku? Jesmo li propustili nešto važno? Istaknite to. Čitamo sve. Hvala što ste ostali sa mnom sve do kraja. Vidimo se u sljedećem sutra.